I pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji Top 10 video. Ja sam Top 10 Balkan i danas ću vam predstaviti 10 najzanimljivijih činjenica o YouTube-u. Ovaj serijal ću podijeliti u 3 videa, tako da ćete dobiti 30 činjenica o YouTube-u. Uživajte! 10. 60 sati videa je uploadovano svake minute, odnosno 1 sat videa je uploadovan svake sekunde. 9. Preko 4 milijarde videa se gleda dnevno. 8. Preko 800 miliona YouTube korisnika posjeti YouTube svakog mjeseca. 7. Preko 3 milijarde sati videa se gleda svakog mjeseca na YouTube-u. 6. Više videa je uploadovano na YouTube svakog mjeseca nego što su glavne 3 američke mreže stvorile videa u 60 godina. 5. 70% YouTube gledalaca nije naseljeno u Sjedinjenim Američkim Državama. 4. YouTube ima svoja sjedišta u 39 zemalja i preveden je na čak 54 jezika. 3. 2011. YouTube je imao preko 3 trilijona pregleda. 2. 2011. bilo je skoro 140 pregleda po osobi na zemlji. 1. Dužina videa koji su uploadovani 2010. godine jednaka je dužini 150.000 dugometražnih filmova koji se puštaju u kinu sedmično. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i subscribe jer to mi puno znači. Također bih se želio zahvaliti mome drugu Matex Studio koji mi je dao ideju za ovaj video, odnosno ovaj mini serijal od 3 videa. Pogledajte njegov kanal i lajkajte mu posljednji video i komentarčite naravno, to možete uraditi u prozorčiću desno, dok moj prijašnji video možete vidjeti u prozorčiću lijevo. Hvala vam na gledanju i vidimo se sljedećeg puta, do tada lijep pozdrav, ćao!